Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo danas otvoriti svečanu sjednicu Gradskog vijeća. Na ovaj majski dan prije 70 godina antifašističke, oslobodilačke, partizanske jedinice ušle su u grad Pulu i ostavile nam neprocjenjivo nasljeđe slobode i zajedništva, na čemu smo im vječno zahvalni. Nedavno su nas napustili nekadašnji gradonačelnici Pule, koji su svojim radom ostavili neizbrisiv trag u modernoj povijesti Istre i Pule. Luciano Del Bianco i Igor Štoković dali su značajan doprinos razvitku i ugledu grada Pule i zato im velika hvala. Pozivam vas da im minutom šutnje odamo počast kakvu zaslužuju. Vidjeli smo da se ulaže u socijalnu i zdravstvenu sliku grada i meni je posebno drago da je, ja bih rekao, konačno zajedničkim snagama krenula izgradnja i naše opće bolnice ovdje u Puli, ali vidjelo se iznad svega nešto drugo. Vidjela se hrabrost, vidjela se odlučnost, jer nikad prije se toliko nije kopalo po Puli i zato ja želim ovdje čestitati na toj hrabrosti, na toj odlučnosti, na toj energiji gradskoj upravi na čelu sa gradonačelnikom kolegom Miletićem. Želim čestitati svima koji vjeruju u jednu, ja bih rekao, transformaciju Pule. U transformaciju iz jednog vojno-industrijskog grada u grad u kojem je poželjno i lijepo živjeti i raditi. A da nisu to moje prazne riječi, to potvrđuju različite meritorne institucije i različite nagrade o kojima danas ovdje je bilo riječi, ali ja kao župan želim svima koji su na tome radili iskreno čestitati. Gradonačelnik posebnim priznanjem nagrađuje Gradsko društvo Crvenog križa Pula. Velika je čast i obveza dobiti nagradu u svom rodnom gradu. I puno vam hvala što ste danas osjećali ovako ponosno. Hvala Tehnomontu, bez kojeg ne bi bilo nijedne moje nagrade, mojim dragim prijateljicama, kružicama iz Hrvatske udruge poslovnih žena Istarske županije i naravno veliko hvala moje obitelji. Ja vam moram reći u četvrtak, promijenit ću program na Hrvatskom radiju i daću jednu djevojčicu iz Pule koju sam snimio sad ovih dana kad je bio Montelijević. Snimio sam ih preko 15, ali ta mi je ostala posebno. Bila prelijepa, stajala je tamo, ja sam došao do nje i rekao sam, mi je bila čast tebe upoznati. A ona veli, pa to nije problem. Dobro. Ko si ti? Ona veli Dina. Rekao, lijepo, ja sam Mladen. Rekao, čuj, kako ti živiš? Ona veli, ja živim odlično. Ja sam sretna djevojčica. Ja rekao, čekaj, kako sretna djevojčica? Je, veli, ja sam sretna jer imam prelijepu obitelj. Rekao, ti si onda stvarno sretna što si se rodila u toj obitelji. Veli, ne, ja, nisu oni mene rodili. Ja sam njih izabrala. Čućete, to je tako. Rekao, kako si ti njih izabrala? Od zgore, ja sam ih vidio kako su lijepi. Pogledajte ovu gospođu, tamo to je moja mama. Pogledajte, a tek vidite tako. Evo. Htio bih reći da priznanjem za životno djelo, evo konačno završava i moj aktivni život, ali to ne znači da dalje neću razvijati svoje hobije.
Htio bih se zahvaliti prvenstveno upravi Uljanika i Ponori koji su imali hrabrosti da me nominiraju, da vjerojatno napišu sve ovo lijepo što je ovdje izrečeno, a posebno jasno svim sudionicima i gradskom vijeću koji su tu odluku i donijeli. Pula je od uvijek moj grad, Uljanik je jedino društvo u kojem sam radio i kad vam vaš grad da ovakvo priznanje, onda po svom osjećaju i po svojim emocijama, vjerujte mi, ne postoji veće nagrade na svijetu. Zato bi i ovom prilikom, ovo sve lijepo što sam čuo danas ovdje, gospodinu predsjedniku vijeća i gradonačelniku rekao da ne sustaju, da budu hrabri i da stvaraju uvjete da svi građani grada Pule žive od svog grada, jer samo tada će cijeli grad i svi mi biti sretni kao što sam ja danas. Hvala vam lijepo.